U duhu sinovskog predanja Sine moje osobite majčinske ljubavi 16. srpnja 1976. Spomendan gospe Karmelske Ne daj se rastresti stvarima ni ljudskim zgodama i nezgodama. Budi uvijek na mome srcu u molitvi. Sve uređujem za tebe kao tvoja prava majka osobe koje trebaš susresti, okolnosti u kojima ćeš se naći, sve što trebaš učiniti. Zato privikni se da s pouzdanjem proživljavaš sadašnji čas koji ti otac daruje i koji ti majka priprema za tebe. Sinovi posvećeni mome bezgrešnom srcu, svi morate živjeti u duhu sinovskog predanja i posvemašnjeg pouzdanja u djelatnost svoje majke. Svećenik koji se posveti mome srcu, privlači na sebe moju posebnu ljubav koja postaje sve jača i očiglednija, a duša je zamjećuje sve jasnije. Ja sama mogu s vama zajedno na najpotpuniji način vršiti svoju majčinsku zadaću. S vama mogu tako postupiti jer se vi, posvetom mome bezgrešnom srcu, doista stavljate kao djeca u moj naručaj. Tako ja vama govorim i vi možete slušati moj glas. Ja vas vodim a vi poučljivo puštate da s vama upravljam. Ja vas odjevam u svoje vlastite kreposti. Hranim vas svojom hranom. Sve vas više iznutra privlači mio miris te moje majčinske djelatnosti koje vas čini malenima, siromašnima, poniznima, jednostavnima i čistima. Nada sve blago vas privlačim pred božansku osobu moga sina Isusa koji je prisutan u sakramentu Euharistije kao što je i u nebu od mene učite slast molitve molitve klanjanja molitve za hvalnice i molitve zadovoljštine što više led napuštenosti i šutnje okružuje moga sina isusa prisutnog među vama u euharistiji to više ja sama skupljam glasove svojih predragih sinova da bi se zajedno s mojim glasom također na ovom svijetu skladala harmonija ljubavi kako bih je prikazala srcu moga sina kako da bi se utješilo to je vojska koju si upravo pripremam. To je četa mojih svećenika koje sad već skupljam sa svih strana svijeta. To je skrovita četa malih sinova posvećenih mome bezgrešnom srcu. Njih nastojim učiniti sve sličnijima sebi, da bi ih Isus mogao prikazati ocu u znak zadovoljštine i okajanja. Zato vam ponavljam, ne gledajte sve ono zlo što se sve više širi i posvuda razlijeva. Ne gledajte ni na veliko zlo što ga Sotona uspjeva raširiti također u crkvi. Gledajte samo mene i veliko dobro što ga vaša majka u tišini čini privlačeći sve veći broj sinova svećenika na svoje srce.